Srdečan pozdrav svima, dragi prijatelji i ljubitelji dobre dalmatinske glazbe. Ja sam Tomislav Škara. Pozivam vas da dođete na Korčulu ove godine na festival gdje ću se predstaviti sa svojom novom pjesmom Dalmaciju sanjam i da me podržite na festivalu. Još jednom vas srdečno pozdravljam, vaš Tomislav Škara. Živjeli, zdravi bili. Korčula je biser moj.